Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dan. Osmotjedni štrajk na sudovima ide svom kraju. Iako je članstvo podijeljeno, štrajkaški odbor prihvatio je vladinu ponudu. Zašto? U Dnevniku objašnjava predsjednica sindikata Iva Šušković. Evo što još donosimo u Dnevniku. Požar u Župi Dubrovačkoj pod kontrolom, noćas fronta bila duga 5 km, vatra prijetila kućama. Duge cijevi na prometnicama u Istri, policija traga za otmičarem čiju su žrtvu srećom pronašli. Tko pali alarme za ekstremno vrijeme i kada, je li opasnost od oluja prošla? Gošća Dnevnika, glavna ravnateljica DHMZ-a Branka Ivančan-Picek. Slavonije se više samo na odlazi, za N1 govore povratnici iz Irske koji otvaraju biznis u rodnom kraju. Londonska porota nakon 3 dana vijećanja odlučila, Kevin Spacey je oslobođen svih optužbi za seksualno zlostavljanje. Završava jedan od najduljih štrajkova u Hrvatskoj. Nakon gotovo 8 tjedana, vlada je jučer pred službenike na sudovima stavila konkretnu ponudu koju su oni i prihvatili. Doduše, predsjednica sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika objavila je da je članstvo podijeljeno te da je odluku za to donio štrajkaški odbor. Od 47 podružnica, 25 prihvaća ponudu vlade. Izjasnilo se nešto manje od 3000 članova od 5000 u sindikatu. Još jutros činilo se da vladina ponuda nije u skladu s onim što štrajkaši žele, a glasila je, podsjećam, 12% veća plaća te plaćeni dani u štrajku. Prema onome što je još jučer poručivano, a to je nismo u štrajku 2 mjeseca da bismo sada pristali na 50 do 70 eura povišice koliko se nudi, izgledalo je kao da će štrajk biti nastavljen, a takve su bile i neslužbene informacije ovoga poslijepodneva. U ovom trenutku članstvo je glede ponuđenog podijeljeno. Mi smo na štrajkačkom odboru sumirali rezultate i dobili smo sljedeće. Od 47 podružnica koje su se izjasnile, 25 podružnica prihvaća ponudu vlade i stoga štrajkački odbor odlučuje većinom glasova da se ovakva odluka prihvaća uz 1 glas protiv. Dakle, iza toga slijedi, nakon što se potpiše sporazum sa vladom Republike Hrvatske, odluka na štrajkačkom odboru da se štrajk u pravosuđu zaustavlja, odnosno da sa istim prestajemo. Idemo sada do Ivana Hrstića koji je u središtu Zagreba i pratio je ovu preskonferenciju. Ivane, kako objašnjavaju u sindikatu razloge za prihvaćanje vladine ponude s obzirom na ovo što smo čuli da je članstvo podijeljeno? Pa nismo se pomaknuli mnogo, možda metar, dva od lokacije na koje je snimljena ova izjava prije nepunih sat. Jasno je, dakle, osnovni razlog zašto je konačno nešto prihvaćeno je taj što je konačno nešto i ponuđeno. Trebalo je čekati gotovo 2 mjeseca da stigne prva konkretna ponuda iz vlade i ona je doista ovaj put bila konkretna, a pojačana je i time da se ipak štrajkašima obećava da će im biti isplaćeno ono što im je zapravo već oduzeto, a to je plaća za vrijeme štrajka. No da ja ne bih tu interpretirao, s nama je Iva Šušković koja će nam reći iz prve ruke zašto je na koncu ipak ovo prihvaćeno, ali opet ne baš tako lako i glatko donesena odluka. Dakle, 30 godina zanemarivanja, 2 tjedna mirenja i 8 tjedana štrajka i ovakva ponuda na stolu, puštena članstvu na izjašnjavanje, danas je prihvaćena sa malo više onih kojima je prihvatljiva u odnosu na one kojima nije prihvatljiva. Dakle, danas vrlo težak dan za sindikat, za sindikalne povjerenike i za članstvo. Međutim, s druge strane, mi smo ovim rješenjem postigli gotovo 50% od naših prvobitnih zahtjeva. Nadali se svo ovo vrijeme
da će doći neka konkretna ponuda. Zazivali smo je, dakle dajte nešto, ponudite da više riješimo. S druge strane, prije 3 tjedna gotovo dostavili neke modele rješenja, međutim 3 tjedna nismo dobili odgovor. Evo danas je ishod takav gdje je većina podružnica se ipak odlučila sa da, uz određeno negodovanje ljudi koji su ovo smatrali poražavajućim, odnosno neprihvatljivom ponudom. Još jutro sam razgovarao ispred Palače pravde sa 10 štrajkaša, redom svi su bili protiv, no oni u tom trenutku još uvijek nisu imali precizne izračune što ova ponuda njima doista donosi. Ne samo da nisu imali precizne izračune, nego nisu imali niti tu konkretnu ponudu, odnosno prijedlog sporazuma koji smo mi dobili jučer iz vlade. Dakle, pripremili smo im i taj kalkulator da vide efekt povećanja. Ja mogu razumjeti da nisu svi ovime zadovoljni. S druge strane, mi smo ukazali jednu i solidarnost i ustrajnost, zajedništvo prije svega, opravdali to postojanje samog sindikata, jer sindikat je u službi svojih članova. Mogu razumjeti da možda nije postignuti ishod, međutim ono što s druge strane mogu propitati u trenutku kada smo dobili taj ne sa terena, što je u stvari ono što su ljudi, što bi voljeli da se dogodilo ako ovo nije prihvatljivo. Naravno, u ovom slučaju, ako se ovdje radi o nekakvom kompromisnom rješenju, ne mogu uvijek biti svi zadovoljni, tako da ne očekujemo zadovoljstvo svih, međutim ono u čemu možemo biti zadovoljni je definitivno povlačenje odluke o neplaćanju dana u štrajku, na čemu smo inzistirali posljednjih dana, i ono što mogu reći čime možemo biti zadovoljni je da su nam vrata otvorena i da ćemo sjesti zajedno za stol vrlo brzo u kreiranju tih novih koeficijenata za koje imamo svoje preporuke. Dakle, mislim kada bismo odbili ovu ponudu, odnosno kada bi članstvo odlučilo drugačije, da bismo se doveli u jednu vrlo nezahvalnu poziciju gdje bismo imali opet podijeljeno članstvo koje bi zbog toga ispaštalo da nema podršku onih koji su u ovom trenutku za, i nisam sigurna kako bi nas takav štrajk doveo do ishoda koje zastupa sada ovo članstvo koje je u ovom trenutku za ne. I čak i da je obrnuta situacija, da je blago u prednosti ona grupa koja je za nastavak štrajka, to bi vjerojatno bilo nepravedno prema dijelu članstva koje vjerojatno ne može financijski izdržati borbu do kraja unatoč svim nedaćama, oni koji vjerojatno teško bi preživjeli i jedan mjesec bez plaće. Upravo tako, mi smo imali rasprave sa terenom i sa pojedincima koji su nam se obratili kada je odluka donesena, nisu to dobro primili. Ljudi su naravno bili zabrinuti kako će financirati, tu su i samohrani roditelji, tu su oni koji nemaju podršku iz obitelji jer naprosto nisu primanja adekvatna da bi im pružili podršku. Dakle, zabrinutost je bila evidentna. Međutim, kako sam rekla, s druge strane, kako objasniti onima koji su za prihvaćanje ove ponude, a s druge strane kako preuzeti odgovornost za eventualni ishod koji se zove 0 eura. Ovo nije bilo političko izjašnjavanje niti glasanje, mi smo na štrajkačkom odboru to uvažili i ovo da se ne prihvaća s jedne strane članstvo, da je to gotovo 50-50, da je 50-50 i da moramo naprosto prelomiti i ići racionalno i da moramo sebi ostaviti put razgovarati u dobroj vjeri, i očekujemo od vlade da razgovara s nama u dobroj vjeri za buduće pomake u pozitivnom smjeru za ljude u pravosuđu. Što znači da zapravo niste daljnju borbu morali mjeriti samo prema onima koji su najodlučniji među vama, nego prema onima koji su najslabiji, koji vjerojatno tu borbu ne bi izdržali? Pa tako je, mi smo morali uvažiti sve činjenice, s druge strane jednako tako pritisci su građana i razumijemo da su očekivanja da što prije riješe svoje predmete, s druge strane gomilaju se predmeti na sudovima i dalje je nedostatak kadrova, i zbog toga kroz ovaj štrajk ne samo povećanje plaće, ne samo ukazivanje na uvjete rada, nego upravo zbog tih niskih primanja na nedostatak kadrova koji će evo danas odraditi, odnosno oni koji su u službi raditi opet za 2 ili 3 radna mjesta i koji će se prihvatiti ovog posla, dok s druge strane mi očekujemo razgovore za još povoljniji položaj službenika u pravosuđu, jer evo kažem, pokazali smo kako i na koji način zastupati te ljude, mislim da oni zavrijeđuju puno više od današnjeg ishoda.
Štrajk se naravno ne prekida automatski, nego tek kad bude potpisano. Što možemo dakle očekivati, koliko vremena će trebati da se svi vrate na svoj posao i koliko vremena će trebati da se nadoknade ova dva mjeseca kad se nije radilo onako kako se inače radi? Pa evo, mislim da smo mi danas pokazali od jučer popodne kada smo primili ovakvu ponudu vlade, mi smo pokazali da vrlo brzo možemo propitati mišljenje terena i jednako tako vrlo brzo možemo donijeti odluku o prekidu štrajka, a štrajkački odbor je danas odlučio da to bude upravo u trenutku potpisivanja sporazuma. Dakle, kada sporazum potpišemo, tada će štrajkački odbor donijeti odluku da se štrajk službeno prekida. Što možemo dakle očekivati, koliko vremena će trebati da se to dogovori na razini vas i ministarstva, je li to dan, dva ili još jedan tjedan? Pa ne znam, evo, njima uglavnom treba puno više dana nego nama, ali ja zaista očekujem da će to biti vrlo brzo. Što se nas tiče, to može biti već sutra i ljudi mogu početi sa radom. A naravno, ono pitanje koje je ostalo neodgovoreno, bolje da ostane neodgovoreno, jer teško da može biti pravoga odgovora u ovom trenutku. Koliko vremena će trebati da se ovi novi zaostaci nadoknade? To je vjerojatno nešto što neće biti rešeno u nekoliko mjeseci, nego će se vući mnogo, mnogo dulje. Hvala Ivana tebi i tvojoj gošći. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije donosimo. Požar u Župi Dubrovačkoj pod kontrolom, noćas fronta bila duga 5 km, vatra prijetila kućama. Noći trajala borba s požarom u Župi Dubrovačkoj. Protekla noć bila je posebno teška zbog orkanskog juga, pa se vatra približila kućama, no nadljudskim naporima vatrogasci su uspjeli obraniti naselje. Danas je pak pomogla i kiša, pa je požar stavljen pod kontrolu. 5 km dugu vatrenu frontu u Župi Dubrovačkoj branilo je cijele noći 150 vatrogasaca. Ovo su snimke koje su oni objavili na društvenim mrežama. Cijelom dužinom požara razvukli su vatrogasne cijevi. Puhalo je orkansko jugo što je otežavalo gašenje. Oko 4 sata ujutro požar je stavljen pod nadzor, kuće su obranjene. Pa protekla je radno, vrlo radno, čak su gore pružali prugu do kraja da uhvatimo ovaj rub cijeli tu i uspjeli su tome i ja mislim da je uspješno dobro za sad. A onda ovo je počelo tu prebacivati, kako je vjetar, to je sve prebacivalo i zapalilo se ovo sve kao što vidite gore. Znači cijelu noć nismo mogli spavati, svi smo bili uzbuđeni naravno, jer svak se bori za svoje, to je tako. Eto, ipak su sve spasli, vatrogasci dali su sve snage i ljudi, svaka čast ljudima. A vidjeli smo dosta straha od ljudi. A napravi što se može napraviti. Ima što se ne može napraviti. Taki je posao. Kad vjetar puše, mijenja smjerove, vatra iđe u jednom smjeru, mi u drugom. Ne možeš ući kad ide vatra prema vama, ne možeš gasiti. Besana je noć bila i za mnoge turiste. Ovako je požar iz Cavtata snimio jedan Britanac. Vatra na brdu bila je jako velika. Vidjeli smo je s krova kuće, bilo je zastrašujuće. Jučer kad smo bili na balkonu smo vidjeli da sve gore iznad nas je požar, pa eto, malo se prepadneš, ali dobro. Jeste li uopće spavali noćas? Pa teško, ali dobro je prošlo. A kad je prošla noć, u zoru je oslabio vjetar, pa su u akciju stigla i dva kanadera. Jutro su oni počeli u 6:30 kanaderi, tako da ona gore iza brda, tako da je onaj, ma bi da je sad sve u redu, ne znam, valjda jesu. Vatrogasce koji su odradili noćnu smjenu zamijenile su odmorne kolege, a onda je prije podne u gašenju pomogla i kiša, pa je požar napokon stavljen pod kontrolu. Posebno impresivno da su gasitelji opkolili cijeli požar s 5 km vatrogasnih cijevi, što iziskivalo nadljudski napor. Oni skromno odgovaraju, volimo svoj posao. Dođe se, izgasi se i ide se ča. Evo, još ispa. Evo, vas dvojica niste uopće spavali, jel' tako? No. Pa je sa jednu uru. Bila sad prima. Tu u kamionu, ali ne može se nemesti u kamionu. Na vrhu kamiona sam spavao. No odmor i to ljetovanje u rujnu vatrogascima i njihovim obiteljima u znak zahvalnosti nudi ova obitelj iz Brgata Donjeg. Ti su ljudi, ja bih ih nazvao herojima, ove dvije noći stvarno
pogasili, to je bilo nemoguće, to je bio pakao, evo danas vidite i sami, nema tu ništa i to je najmanje što mogu učiniti za njih. Mi smo mala obitelj, ali bi htjeli nekomu pomoć i bilo bi nam drago, ali naćemo mi nekoga da ga ugostimo. Sigurno. Danas je Sveta Ana, je valjda će nas pomoći. A pomoć je vatrogascima i večeras trebati jer prognostičari najavljuju buru, što bi bilo opasno jer bi bura mogla ponovno rasplamsati vatru koja još tinja u brdima te pogurati prema kućama. Svi se ipak nadaju da je za stanovnike Župe Dubrovačke ono najgore prošlo. Ilija Jandrić, N1. Idemo sada i uživo na požarište, ondje je Vesela Šegvić. Vesela, kakva je trenutačna situacija? Situacija je puno, puno povoljnija no što je bila sinoć. Dakle, jaka vatrena stihija dugačka 6 km, s njom su se vatrogasci borili do jutros. Uspjeli su vatru staviti pod kontrolu. Neprospavane dvije noći su iza njih, a neprospavana noć je iza moga današnjega gosta, županijskog vatrogasnog zapovjednika, gospodina Stjepana Simovića. Evo, gospodine Simović, kakva je trenutno situacija na požarištu? Je li pod kontrolom? Pa evo, od jutros je požar pod kontrolom, znači nema više širenja. Vatrogasci su na terenu još uvijek zbog cjelokupne situacije, zbog same površine požara, da nam se ne da Bože ponovi, a pogotovo tu jer su sve oko požara, blizu su kuće, ljudi koji žive, tako da moramo biti odgovorni. Još ćemo dežurati cijeli današnji dan smo i večera ćemo cijelu noć imati dežurstvo. Postoji opasnost da vjetar okrene, očekuje se da će okrenuti na buru, zbog toga se treba i dežurati zapravo na požarištu. Pa tako je, treba se dežurati jer ako okrene na buru, bura nam je najgori vjetar na ovom požaru, znači bura ga vraća prema nastavnom mjestu, ali ja se nadam da sva ovaj trud i rad koji smo napravili kroz prošlu noć i jutro, da se to neće ponoviti, da ćemo sutra privesti ovaj požar kraju. Koliko je površina opožareno ukupno? Pa znate, oko 6 km je dužina, a na mjestima je od kilometar do dva, preko 1000 hektara sigurno je požarne površine, znači veliki, veliki požar na jednom terenu grubome, a još blizina kuća mu dava posebno, znači gdje morate prvo spašavati ljudima imovinu, odnosno ljudske živote imovinu. Ovo je drugi požar na dubrovačkom području, znali se koji je uzrok ovome požaru? Pa je, ovo su dva sa zadnja veća požara koja su se dogodila, uzroke ne znamo. Oni prije što su se dogodili požara, imali smo ih nekoliko, to su bili nakon onega grmljinskog nevremena, pa da znamo što je razlog, ali evo ova dva zadnja veća, ne znamo razlog, ali evo nadamo se duboko da ipak nije čovjek to uradio, jer evo iza njega neka pogleda što je ostalo, ipak nešto što se vrati, ali treba vremena. Svi kažu mještani, svaka čast vatrogascima, skidamo im kapu, razvukli su 6 km cijevi, borili su se s vatrom, nisu imali pomoć iz zraka iz razloga toga što je puhalo jako, jako jugo i kanaderi jednostavno htjeli su poletjeti, ali nisu. Kako je to sve izgledalo sinoć, kakva je, možete li opisati tu situaciju, stvarno ste se nad ljudskim snagama borili da obranite te kuće i da spasite kuće ljudi? Tako je bila, mislim, tu su bile zračne snage, ali jednostavno nije išlo. Ogroman je bio vjetar, jugo im je smetalo, oni su se potrudili, nakon su se vratili na zračnu luku, pa se ponovo vratili, ali jednostavno nije išlo. Bura, odnosno, jugo je jako ga brzo širio na sve strane. A evo, na jednu stranu istog smo postavili jednu ekipu, drugu ekipu, podigli smo vatrogasce iz županije da dođu s vozilima, da nam se ne dogodi da što ima, jer tada nam treba i puno vozila da budete na puno kuća. I evo, uspjeli smo ono što smo zamislili da ga moramo zaustaviti, da nam se ne spušti prema kućama, znači od Solina do Bujića, do mjesta u Župi, nije nas se spustio blizu, osim u ovom prvom dijelu, tako da evo, možemo biti ponosni i sretni, možda nismo ni svjesni tega bili tokom cijele noći dok nije svanulo. Tek smo onda vidjeli koliko smo veliki posao napravili. Evo, iza vas je ovo područje koje je još uvijek zeleno, tu ste se zapravo bojali da vatra ne dođe, odnosno da se ne prebaci na tu stranu jer vam je tu uvijek opasnost, možete li nam objasniti zašto? Pa plat je poseban uvijek. U platu vas da puše jače nego u drugim mjestima i zato je on opasan. Pogotovo ovaj istočni dio je bio važan, na njega smo sinoć krenuli od mora prema gore, a druga ekipa od ozgu i spojili smo se negdje oko 4 ujutro i tad smo zaokružili požar, rekli to je to. Ali tu nam se uvijek vrati
prebaci nam put, tu su stambeni objekti svi blizu, odmah morate braniti jednu, drugu, treću kuću, a kada vam prebaci put, onda su hotelski objekti i sve turističko je ispod prema moru. Zato smo se tu podredili da to uradimo, evo, uspješno smo odradili, ponosan sam i sretan na sve vatrogasce koji su došli, to su momci iz cijele županije, stvarno tu se tu je vatrogastvo pozitivno i tako svi moramo gledati, nema granica općina, jedinica lokalne samouprave, svi kad je nevolja trebamo pomagati jedni drugima. Došli su nam i državne vatrogasne intervencijske postrojbe iz Splita, Šibenika i Zadra pomoć. I evo, u jutro u zoru je to sve ipak lijepo izgledalo. Evo, na sreću vjetar vam nije prebacio i na tu stranu. Gospodine Simović, puno hvala na ovome razgovoru. Evo, mi se, ja ću samo za kraj dodati kako se nadamo da će vrijeme poslužiti vatrogascima i da neće biti ponovnoga tinjanja vatre i da će situacija i nastaviti i dalje biti pod kontrolom i da će se požar napokon i lokalizirati. Hvala tebi Vesela i tvom gostu Vesela Šegvić, javila se uživo iz Župe Dubrovačke. Duge cijevi na istarskim prometnicama. Policijske snage koje uključuju i specijalce i interventnu policiju već nekoliko sati tragaju za muškarcem i to zbog otmice. Otmičar je jutros oko 8 sati u Umagu na jednom parkiralištu oteo ženu tako što je ugurao automobil te se s njom odvezao u nepoznatom smjeru. Brzom reakcijom i intervencijom policije žena je pronađena u mjestu Matelići. Neslužbeno se doznaje da žena u 30. godinama nije ozlijeđena već je u stanju šoka te da su ona i muškarac koji je u bijegu poznanici. Muškarac je inače otprije poznat policiji. Istarska policija imala je još posla, više od 40 policajaca sudjelovalo je u akciji uhićenja 12 osoba te pretragama privatnih i poslovnih prostora na više lokacija. Sumnjaju počinjenja kaznenih djela protiv službene dužnosti. Osobe su privedene u Vodnjanu, Banjolama i Fažani te se neslužbeno doznaje da se radi o nastavku prošlogodišnje velike akcije Dorina kada su privedeni bivši vodnjanski pročelnik za prostorno planiranje i bivša voditeljica odjela za prostorno planiranje grada Vodnjana. Među uhićenima su SDP-ov čelnik općine Fažana Radomir Korać te pročelnik za poljoprivredu Istarske županije Encio Pinzan. Postoji osnovana sumnja da je neko činio kazneno djelo. Zadnja stvar koja ga smije spašavati je stranačka iskaznica koje god stranke. Ekstremne vremenske nepogode mogu se očekivati sve češće, zato se zbog sigurnosti građana uvode razni sustavi poput sustava za rano upozoravanje i upravljanje krizama te crvenog meteo alarma. Evo kako provedba ovih upozorenja izgleda na terenu. Tjedan je dana prošlo od oluje koja je poharala Zagreb i Slavoniju. Građani se još prisjećaju osjećaja straha tijekom nevremena. Ste se prepali? Pa prilično. Prozori, rolete, sve smo zatvorili, isključili i to je bilo to. Ne da, curica od 6 godina se jako uplašila, tako da sam spustila, nismo ni gledali. Baš je dramatično izgledalo. 112, izvolite. Zato su linije hitnih službi tijekom oluje bile užarene. Samo u onih nekoliko sati dok je oluja trajala, mi smo zaprimili preko 4000 poziva u našim centrima. Od 100% zaprimljenih poziva, negdje oko 70% su pozivi gdje pozivatelji stvarno trebaju neku žurnu pomoć. Nažalost, ovih 30% poziva nisu namjenski pozivi za broj 112. Na niz poziva odgovorile su i hitne službe u Zagrebu. Pa mi uvijek imamo posla sa kroničnim bolesnicima, prvenstveno i pogoršanje njihove bolesti, a sigurno strah i panika im u tom. Pomogle. A kako bi se panika spriječila, osmišljen je meteo alarm koji poziva na pripremu za vremenske nepogode. No dosta ljudi ni ne zna što je to ili ga ne shvaća dovoljno ozbiljno. Pa ne znam, ja slušam mamu. Kako mama reagira, to ću ja. Više ničemu ne vjerujem dok ne vidim vani. No prošlotjedna je oluja mnoge osvijestila da meteo alarm počnu shvaćati ozbiljno. Što je crveni meteo alarm? Da, najviše su upadne opasnosti za vremenske prilike gdje se treba jako čuvati. A shvaćate li ga dovoljno ozbiljno kad čujete da je upaljen taj crveni? Apsolutno. Sada da, ali prije ove oluje koje se desilo u srijedu nismo baš shvaćali ovaj tako. To kad smo sad doživjeli, sad pazimo, gledamo, pratimo prognozu stalno. Meteorolozi objašnjavaju kako je meteo alarm osmišljen radi sigurnosti građana, a objedinjuje upozorenja svih nacionalnih meteoroloških službi u Europi. To je cijeli niz potencijalno opasnih vremenskih pojava, od šumskih požara, toplinskih valova, dakle izraženih vrućina do pljuskih
pljuskova izraženih praćenih grmljavinom. A za paljenje crvenog meteoalarma u Hrvatskoj zadužen je Državni hidrometeorološki zavod, koji na svojim službenim stranicama preko kodiranih karata daje najsvježija upozorenja na očekivano opasno vrijeme za sljedećih 48 sati. Imamo onaj crveni stupanj, najviši stupanj upozorenja sustava meteoalarm, koji znači zapravo upozorenje na vrlo opasne vremenske prilike. Ideja ovog sustava je naravno da se na vrijeme upozori, tako da se spriječi one neželjene posljedice, velike materijalne štete i ono što je najbitnije, da se sačuvaju ljudski životi. Tu je i SRUK, sustav za rano upozoravanje i upravljanje krizama, za kojeg su se mnogi pitali zašto se nije javio prošle srijede, a nakon nelogičnih objašnjenja objavljeno je kako još ne radi. Od kolovoza bi opasnosti trebao najavljivati građanima SMS-om. No, pitanje je kako će građani reagirati kada prime poruku za uzbunu. Mi ćemo samo još jednim kanalom doći do građana i dati im obavijest da se nešto sprema, ali svi se mi moramo početi malo drugačije ponašati. Nadamo se da neće izazvati nekakvu paniku, da će ljudi postupati u skladu s tim što će u poruci pisati. A upravo je panika najgori neprijatelj u kriznim situacijama. Teja Mihanović, N1, Zagreb. Kao što sam najavio, gošća dnevnika N1 je glavna ravnateljica Državnog hidrometeorološkog zavoda Branka Ivančan-Picek. Dobro večer, gospođo Ivančan-Picek. Dobro večer, dame gledateljima. Krenimo od ovoga što smo vidjeli, a mislim tu na ovaj meteo alarm i boje koje su dobro poznate u javnosti, već neko vrijeme vi to upotrebljavate. Jeste li dojma da sad nakon ovog nevremena u Zagrebu i Slavoniji ljudi ozbiljnije shvaćaju ta vaša upozorenja? Evo ovako, mi smo ovaj meteoalarm u našu operativu uveli 2009. godine. Dakle, tu smo već praktički 14 godina sa time. Izdaju se na različite vremenske nepogode. Od toplinskih valova, hladnih valova, velike količine kiše, grmljavine, snijega i tako dalje, leda. Različiti su i stupnjevi ovih upozorenja. Dakle, od onog najnižeg, žuti, narančasti, crveni. Gledatelji sigurno to i korisnici jako dobro već znadu. Da je žuto samo ono jedna rana najava, postoji jedna šansa za to. Narančasta, već budite oprezni, pazite, velika je vjerojatnost za takvu pojavu, a crveni alarm je zaista, evo, nepogoda je tu, čuvajte se, poduzmite akciju, zaštitite sebe i imovinu. Naši korisnici već znaju za to, neki jako dobro, iako moramo znati što su prognoze. Prognoze su predviđanje budućeg stanja vremena, dakle to nije ono što će se zaista možda i dogoditi. Stvarno, puno puta smo izdali crveno upozorenje da se nije ništa dogodilo. I tu smo imali dosta velikih i primjedbi. Malo prečesto izdajete tako alarme, a da se nešto ne dogodi. Naše mišljenje, ako prognostički materijal ukazuje na mogućnost pojave, neke opasne pojave, bolje je izdat upozorenja da se ništa ne dogodi, nego ne izdat, a da nema kažemo... Nema to kao onda, u onoj priči vuk, pa onda kad se stvarno pojavi, onda... Ima i toga i tu sad treba naravno malo selektirat sva ta upozorenja. Iako moram reći da svi kriteriji za upozorenja su komunicirani i usklađeni sa susjednim zemljama, jer kao što ste i čuli, meteoalarm je sustav koji je saživio u cijeloj Europi i u svim zemljama, tako da moramo biti dio tih i pratiti te kriterije koji su i ostali. Pitao sam, shvaćaju li ljudi to sada ozbiljnije? Čini mi se u ovoj anketi koju smo radili, bar oni koji smo mi pitali, da svakako to shvaćaju. A što je s vama u DHMZ-u? Je li sad poslije ove oluje, nakon što su bili meteoalarmi crveni i narančasti posljednjih dana, smo se pitali jel su oni potrebni ili to isto predostrožnosti rada bilo?
Mišljenja smo da je potrebno. U svakom slučaju prognostički i materijali, sve skupa prognoze posljednjih dana, zaista su ukazivale na razvoj olujnog nevremena na području Hrvatske. Sva upozorenja izdana su sa razlogom i debelo pokrivena, da tako kažemo, sa svim prognostičkim pokazateljima, tako da naše mišljenje po tom pitanju nije sigurno promijenjeno. Ono što definitivno treba ponovno upozoravati i apelirati da se naše upozorenja shvaćaju ozbiljno, bez obzira hoće li se, jer nikad crveni alarm, ali niti narandžasti, nije izdan, a da nema elemenata zbog čega je to napravljeno. Jasno, pa to je kao da... i ova, ne znam, jučerašnja, prekjučerašnja situacija gdje su ti olujni veliki sustavi kretali iz Italije i Slovenije, ali su nas praktički zaobišli i otišli gore, a nisu zahvatili ni Međimurje, što je bilo u zadnjoj fazi. Da. Ali bolje biti pripravan, pratiti u tom razdoblju prognoze, jer sigurno sve ove nove platforme, svi novi mjerni sustavi, ja bih sad rekla, evo naš radarski sustav meteoroloških mjerenja omogućava praćenje praktički svakih 5 minuta razvoj i kretanje tih olujnih oblaka. Mislim da nam daju za, na neki način, mogućnost biti spreman za bilo kakvu ovakvu nepogodu. Dobro, dodatna faza ili sustav u tom sustavu upozoravanja je taj famozni SRUK, sustav za rano upozoravanje, o kojem smo slušali isto sada, pa je proizašlo na kraju da oni i nije u funkciji. Iako se na prvi mah činilo kao da zapravo temeljem upozorenja koje je bilo narančasto, one crveno, nije poslano upozorenje odande. Kad će to biti u funkciji i ko će držati prst na gumbu? To ste vi. Ovako, sam sustav SRUK, vidjela sam i prilog sada u dnevniku, drži Ravnateljstvo civilne zaštite. Po tome postoji više upozorenja koja će ići, uz upozorenja za poplove za koje će biti nadležne Hrvatske vode, upozorenja za požare na otvorenom, gdje je naša Hrvatska vatrogasna zajednica, upozorenja na vremenske nepogode, to je Državni hidrometeorološki zavod. Naravno, tu postoje i ostale druge opasnosti, pri čemu ovoga je definitivno nadležan i MORH, ali i MUP. Što se Državnog hidrometeorološkog zavoda tiče i upozorenja, mi ćemo biti nadležni za izdavanje, odnosno donosit ćemo odluku o potrebi da se stanovništvo preko tog sustava SRUK upozori SMS porukama na određeno nepogodu ili određeno opasno vremensko stanje. Odluku o tome naravno donosi prognostička služba, ali definitivno postojaće i interno, da tako kažem, jedan naš mali stožer koji će o tome odlučivati, i konačnu odluku koju konačno i potpisuje donosi čelnik ustanova, to je ravnatelj DHMZ-a. Dobro, dakle kad budemo dobivali u budućnosti SRUK za ne znam, crveni meteo alarm, to ćete onda vi amenovati, da se tako kaže. Tako je. Kad će to profunkcionirati? Ja se nadam i svi planovi postoje u kolovozu. Evo, on je još uvijek na savjetovanju. I to bi onda išlo po sistemu isto ovoga meteo alarma. Znači, ako ste izdali crveni meteo alarm za, recimo, Zagrebačku regiju i Slavoniju, da, to znači da će za te regije onda svi dobiti tamo smobitele. Tako bi trebalo biti. Da, tako bi trebalo biti. Vrlo vjerojatno je da nećemo davati takva upozorenja za, na primjer, toplinske valove, jer oni traju poprilično dugo. Te informacije su vidljive i drugdje u medijima i nisu, da tako kažemo, opasne kao što su bile grmljavinske oluje ili neke ovako iznenadne vremenske nepogode koje mogu u vrlo kratkom vremenu ugroziti veliki broj ljudi i njihovu imovinu. Recite nam sad onda, hoće li biti potrebe prema sadašnjim prognozama za upotrebom SRUK-a onda u neko dogledno vrijeme, nekoliko tjedana? Hoću reći, je li ova opasnost od tih super ćelija, oluja, kako smo ih već notirali ovih dana, prošla sada za neko vrijeme? Pa ako ćemo sada do kraja ovog mjeseca, ja bih rekla da vrijeme se polako stabilizira.
Iako i sljedećih dana, pogotovo od nedjelje pa ponovno idući tjedan, može biti lokalnih i grmljavinskih pljuskova, ali svi pokazatelji ukazuju na to da onakve grmljavinske oluje koje smo svjedočili u srijedu, ali i prošli petak isto tako, ne bi trebalo biti. Naše sezonske prognoze isto pokazuju, dakle za lipanj, srpanj i kolovoz, ukazuju da će ljeto biti toplije od prosjeka, višegodišnjeg prosjeka. Prognoze su ukazivale isto tako i za oborinu, iako je, moram naglasiti, prognoza oborine manje sigurna i manje izvjesna, ali ukazivale su na vrlo nestabilan lipanj i srpanj, što se u stvari i obistinilo. I temeljem toga ja bih možda sa dosta velikom vjerojatnošću rekla da nam kolovoz nosi toplo vrijeme, dakle nastavak ljeta, ali i manju mogućnost ovakvih ljetnih grmljavinskih oluja. E sad na kraju, s obzirom na ovo sve što ste rekli, što je sad to netko odlučio, mislim ovi koji šalju te oluje iz centara, harpa, odakle već, kao sad je gotovo i kraje. Općenito, kako na to gledate kao znanstvenica, na te sulude teorije zavjere koje govore o tome da neko šalje taj led veličine teniske loptice i sve te oluje baš u određenom smjeru, u određeno vrijeme? Pa ja bih rekla da, naravno ne slažem se sa time, mislim da nam teorije zavjere u ovakvim uvjetima uistinu ne bi trebale. Ne samo vremenskih nepogoda i različitih ekstrema bilo je i u prošlosti, svjedočili smo tome. Ono što možemo reći, evo ljudi su se naravno prepali, pogotovo u srijedu kad je to u Zagrebu zaista napravilo veliki krš. Nastradalo je konačno i troje poginulih naših građana, što je uistinu ono jedna od najvećih vremenskih nepogoda koje smo doživjeli u posljednjih 50-ak godina. Ali treba isto tako reći da otkad postoje mjerenja oluja takvog intenziteta i na takvom velikom području nije bilo praktički od sredine 19. stoljeća. Iako smo svjedočili lokalno i tornadu, evo 2008. godine u Slatini, bilo je tu i na Medvednici, bilo je krajem 19. stoljeća i Novska. Dakle, ima izoliranih slučajeva tako ekstremnog grmljavinskog nevremena koje je napravilo ogromne štete, ali ova je bila karakteristična upravo po svojim dimenzijama, da je praktički izuzetno velikom brzinom prošla preko sjevernog dijela Hrvatske od Zagreba, hraneći se još onim vrućim zrakom, toplim zrakom nad slavonskom nizinom, da bi na istoku Slavonije, evo vidimo slike iz Vukovara, Gradišta, napravila još veću štetu nego što je to bilo na području zapadne Hrvatske. Tamo je vjetar dosezao brzinu i preko 180 km na sat. Naš mjerni uređaj za mjerenje vjetra, anemograf, je uništen. Izmjerio je tu maksimalnu brzinu vjetra od 180 km. Nakon toga mi više nismo imali podataka, tako da ne možemo reći da li je to možda i nije najveći udar vjetra. Ali evo, po tim dimenzijama i po prostornom, na neki način, vremenskoj brzini, ali i rasprostranjenosti te oluje, ovo je bila zaista jedna ekstremna pojava. I prirodna. I prirodna pojava, upravo to. Prirodna pojava koju možemo objasniti sa ovim dugotrajnim, vrućim, toplim vremenom gotovo nad cijelim Sredozemljem. Sredozemlje pa i Jadransko more izuzetno je toplo, evo temperature su uglavnom 26-29 Celzijevih stupnjeva, što nije malo i na neki način postaje veliki rezervoar i izvor vlage koji u takvim uvjetima evo, dovode do ovakvih pojave i ovakvih olujnih oblaka koje naprosto nalaze dovoljnu hranu na tako toploj površini. Gospođo Ivančan Picek, hvala vam lijepo što ste bili gošća Dnevnika. Hvala i vama na pozivu. A dok traje sanacija, zbraja se šteta od nevremena. Zagrebačka i Krapinsko-zagorska županija proglasile su prirodnu nepogodu za pojedine gradove i općine, te će povjerenstva za procjenu štete iste unijeti u registar. Isto jučer učinila i Bjelovarsko-bilogorska županija, 20. srpnja i Osječko-baranjska. No uz naknadu štete, novi problem je i nedostatak radne snage.
Samo nekoliko sekundi olujnog nevremena bilo je dovoljno da ova zagrebačka tvrtka ostane bez limenog krova. Zbog toga im se svakom novom kišom voda slijeva sa svih strana u uredima. Vidi se, evo i dan danas još uvijek curi voda iz rasvjeti, curila je voda iz utičnica, iz prekidača. A ovdje se digao i parket, ovdje vidimo. Ovdje se digao parket, naravno. Namještaj je, kao što možete vidjeti, dobrim dijelom uništen. Znači, imat ćemo izuzetno velike troškove u obnovi firme. I tjedan dana nakon olujnog nevremena za sanaciju krovišta u Zagrebu traži se radnik više. To je dnevno u prvi 2-3 dana bilo stotine poziva, sad je to 10-15-20 poziva, ali uglavnom sad sve manje više moramo odbijati. Jer nema, jednostavno nemamo kapaciteta ljudi da bi ovo, ajmo reći, izvanredna situacija. Kao i u mnogim tvrtkama u Hrvatskoj, zbog nedovoljnog broja domaćih uvoze većinom strane radnike. Radnika nedostaje godina, ja radim 25 godina i to je uvijek krpanje sa tim nekim ljudima, pogotovo sa kvalitetnim školovanim kadrom kojeg zapravo uopće nema, to se uopće zadnjih godina ne školuje. Ajde, prošle godine upisano 13 krov pokrivača, ali pitanje je koliko će ih ostati uopće raditi. U proteklih nekoliko dana u ovoj osiguravateljskoj tvrtki broje 4000 imovinskih, 900 kasko i 750 prijavljenih šteta na usjevima i nasadima. Nevrijeme je potaknulo građane na osiguranje imovine, a u nešto manjoj mjeri na kasko osiguranja za automobile. Puno i češće ugovaraju kasko ako smatraju da im je vozilo recimo relativno mlado ili adekvatno za osiguranje, dok kod imovine ta penetracija osiguranja je daleko, daleko manja općenito kod populacije u Hrvatskoj i ne znam, već opći podatak, opće poznati podatak u Hrvatskoj da je svega 20% privatne imovine osigurano. I tu smo daleko ispod europskog prosjeka. A u trgovinama vlada pomama za agregatima, zaštitnim folijama za krovišta, ali i ceradama za zaštitu automobila od tuče. Možemo reći da nakon samog nevremena u Zagrebu i u Hrvatskoj, prvih par dana nakon, to je bila apsolutna potražnja. Iako imamo naravno od nekakvih 75 eura pa do 95, različite veličine, ovisi o vozilima, ovisi o kategoriji vozila, ali za cijenu se ne pita. Olujno nevrijeme koje je za sobom ostavilo polomljena stabla i grane zbrinjava zagrebački Zrinjevac na odlagalištu u Jankomiru i Markuševcu. U tjedan dana prikupljeno je 760 tona drveća i granja, a samo ovdje u Jankomiru ih je oko 200 tona. Izdvajamo, znači, granjevinu posebno od debla. Debla će ići za sječku, granjevina će se koristiti za kompostanu. Negdje oko 1200 stabala je što srušenih, što izvaljenih. Tome ako pribrojimo brojku od stabala što se tiče gdje je bitno oštećena krošnja, koje će se isto morati srušiti, dolazimo do neke brojke od 3,5 do 4 tisuće stabala. Prioritet je, znači, sanacija. Ostalo je, znači, sva srušena stabla bit će nadomještena sa sadnjom novih vitalnih, zdravih stabala. Apeliraju na građane da ne nasjedaju na sve učestalije prevare i naplatu prijevoza drveća u gradskim četvrtima, jer ovdje na odlagalište u Jankomir ili Markuševec te na bilo koji deponij u blizini mogu besplatno dovesti svu drvnu građu. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Ostanite s nama u nastavku koju emisije donosimo. Londonska porota nakon 3 dana vijećanja odlučila Kevin Spacey oslobođen svih optužbi za seksualno zlostavljanje. Prije točno godinu dana otvoren je Pelješki most, jedan od najvećih infrastrukturnih projekata izgrađenih od samostalnosti, te su financiran europskim novcem. U tom vremenu njime je prošlo čak 2.305.537 vozila. U špici turističke sezone most u prosjeku dnevno prijeđe 13.880 vozila, a najviše ih je bilo 30. srpnja prošle godine 19.029. Najveće prometno opterećenje na mostu je vikendima. Tako je primjerice u subotu 15. srpnja ove godine mostom prometovalo 15.473 vozila. Na samom Pelješkom mostu nije se dogodila ni jedna prometna nesreća u godinu dana, ali bilo ih je na sada u potpunosti dovršenim pristupnim cestama. Most je znatno smanjio pritisak na granične prijelaze Klek i Zaton Doli, na kojima je promet u odnosu na 2019. pao za oko 70%.
Možete samo zamisliti koliko je Pelješki most pomogao razvoju turizma i na Pelješcu, pa i na Korčuli, a i na samom, odnosno cijelom jugu Hrvatske. Nacrt novog zakona o turizmu koji bi trebao lokalnim vlastima omogućiti upravljanje odredištem, primjerice i propisivanjem broja apartmana, čime se teži takozvanom održivom turizmu, pušten je u jednomjesečno javno savjetovanje, a na snagu bi trebao stupiti 1. siječnja. Istodobno bi trebale početi vrijediti uredbe o cijeni zakupnine za turističko zemljište, čime bi napokon trebao biti riješen problem koji se vuče još od privatizacije. Dobivamo prvi pravi zakon o turizmu. Spremali su ga mjesecima u tišini. On će spasiti obalu od masovnosti. Gradovi i općine sami će planirati svoju budućnost. Nema više, znači, mogućnosti za otvaranje još jednog apartmana. Oni ovdje donose odluku na planu upravljanja, kroz plan upravljanja da im jasno piše, na sljedeće 4 godine mogu donijeti odluku, nema izdavanja dozvola za smještaj u domaćinstvu. Sami će se gradovi morati boriti da ih ne zaguše, da im jezgre ostanu sačuvane, da im stanovnici ne pobjegnu. Cilj da imamo zadovoljno lokalno stanovništvo, da nemamo iseljavanje stanovništva iz starih gradskih jezgri, da nemamo apartmanizaciju starih gradskih jezgri. Znači, to su jedne od glavnih i ključnih ciljeva i da nemamo devastaciju prostora. Čekajte, o čemu vi govorite? Pita se mladi gradonačelnik Kastva. Pa nama je to normalno. Kao grad bogate povijesti i kao grad koji je u blizini velikih turističkih mjesta, smo davno donijeli strategiju. Mi znamo da u krugu od 50 km imamo 1 milijun noćenja i mi ne dižemo smještajne kapacitete, nego se usmjeravamo na izletnički turizam, da ti gosti koji su u ovoj regiji tih 5-6 dana, barem 1 ili 2 dana dođu u Kastav. Ali to možemo već i sad. Kastav ima primjerice međunarodne festivale gitare i druga događanja, ali su dobro pazili da ne pretjeraju, da se ove uličice ne raspuknu. Kastav je zapravo jedna ugodna periferija u Opatijskoj rivijeri. Tu nema masovnog turizma, nema za njega niti prostora, niti ima želje. Ona održivost o kojoj se toliko puno govori, to je nešto što mi zapravo prakticiramo od uvijek. Ima i hotel luksuzni, jedan od onih na koje Branko Bačić misli u novoj strategiji. Skuplje naknade za korištenje zemljišta, bit će novca za državu. Mi smo, ako vidite, našim pristupom predvidjeli da će to biti negdje oko 20 milijuna eura ukupno. I ta zakupnina je negdje, prema našim podacima, između 2,5 do 3 puta veća od onoga što su do sada bili dužni plaćati hoteli i kampovi u temeljem postojećeg zakona i koncesijskoj naknadi. Bačić kaže naći će fini balans između naknade i interesa hoteljera. Misli da će im biti prihvatljivo, da im neće biti uteg, i odmah dobiva odgovor. Mislim da smo sa nametima smo došli do plafona i svako podizanje tih nameta i bilo kakva poskupljenja mislim da će biti otegotno za turizam. Već sad je ta isplativost i sa cijenama smo dosta visoko, a rentabilnost nam je niska, tako da mislim da to je, će biti vrlo škakljiva situacija. Nema onog tko nije za održivost. Evo, i ta Opatija ispod Kastva uskoro će puknuti od novogradnji. Velik je strah domaćih. Zakon je tek predstavljen i treba ga detaljno proučiti. Svaku decentralizaciju pozdravljam, definitivno. Međutim, pitanje koliko mi reagiramo zakašnjelo. Apartmanizacija je nešto što definitivno nekontrolirano buja, što se ne kontrolira. Inspekcijske službe slabo rade svoj posao. I priznaje da doista ne zna tko iznajmljuje u svim tim stanovima, apartmanima, tko je obitelj, a tko dragi, nelegalni gost. I sad bi trebalo jednim potezom ministarstva prebrisati duboko usađene anomalije. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. A i ove sezone nedostaje najmanje 35.000 djelatnika u ugostiteljstvu i građevini. Do prije par godina Hrvatska se opirala uvozu stranih radnika, ali ipak je postignut napredak. Izdano je već 90.000 radnih dozvola. Iako postoji sumnja u robovlasnički model nekih poslodavaca koji dovode radnike iz daleke Azije, neki od njih bi išli još i korak dalje. Žele spriječiti prelazak konkurenciji i to zakonski. Can I ask you what do you know to say on Croatian? One sentence. Okay, if I say you like
Imaš lijepo oči. And the language, is it hard? Yeah, but a little bit, but if you learn, maybe dobar dan, dobro jutro, always nema, I only learn the basic. Yes, most of the Croatian languages that I know or phrases that I know is business-wise, to be honest. Tacna, yeah, that's right, of course. This one, ovaj čaša. Limon, naranča. Okay. Ovaj leda. Svakodnevno se ovaj Nepalac i dvojac Filipina uspješno hrvaju s jezikom i kulturom, no čini se da će nakon par godina boravka u Hrvatskoj morati se boriti za svoja prava. Nekolicina anonimnih poslodavaca kaže, platimo agencijama da ih zaposlimo i radne dozvole i po 1500 eura. Pružimo im smještaj, oni ubrzo daju otkaz i odlaze konkurenciji. Želimo da im Hrvatska tako što ograniči. Iz novog sindikata zgroženi idejom. Pa meni je to umno bolesna ideja. Oni imaju jedan jako dobar i jako lijep način da zadrže tog radnika, a to je da mu daju dobre uvjete. Na istom tragu je i politička strana. Treba reći da je robovlasništvo ukinuto u Hrvatskoj, kmetstvo u 19. stoljeću, ja se iskreno nadam da novi zakoni neće ići u smjeru da se radnika vezuje uz poslodavca. No birokratsko-zakonskih problema i u ovoj priči ima. Kad strani radnik prekine radni odnos, odmah gubi i radnu dozvolu. Na izdavanje nove čeka i do mjesec dana, što ga kod drugog poslodavca čini radnikom na crno. Pa je statistika MUP-a ovogodišnja takva da je izdano već 90.000 radnih dozvola. I taj broj nije isti kao i broj radnika. Kiš ističe i za to ima rješenja. Na primjer u Portugala. Oni mogu početi raditi onog časa kad je taj postupak pokrenut, znači za jedan dan. I taj postupak traje i on će na kraju doći. Znači tamo to rješavaju na taj način. A ako se pita strance s početka, oduševljeni su Hrvatskom. Sani i Kristijan stigli su s Filipina. It's too much. Because his people is so kind and gorgeous. I wouldn't be staying here 1 year and counting if I didn't like it here. I love it here. Would you recommend people with families to come to Croatia? Yes, of course. Yes, of course, definitely. Ipak predstavnik gotovo 20.000 Nepalaca u Hrvatskoj, a odnedavno i radnika s Bliskog istoka kaže, voljeli bismo imati i mogućnosti, plaće nas privlače. It depends on their job, you know, like how they have a skill, like in their age or unskilled or their semi-skill or their skill. Minimum salary is 560 euros. Most of them here, they're getting like 700, 800, about 1,000 years old. Give the resign and they can work freely, you know, in free market. U Hrvatskoj ističe Surija oko 30% žena radnika i 70% muškaraca. Slični su zanati u njihovoj domovini, pa im je lako raditi ono što vole. A kada stvore uvjete, žele dovesti i obitelj. U malu zemlju u kojoj brzo uče svoje obaveze. Ono što im treba izboriti su njihova prava. Ema Bašić, N1 Zagreb. A ne dolaze više u Hrvatsku samo stranci u potrazi za poslom, već se vraćaju i oni koji su poput njih kruha tražili negdje drugdje. Irska tako više nije obećana zemlja za Slavonce koji su u rodnom kraju odlučili pokrenuti posao i zapošljavati. Nekad su autobusima odlazili iz Slavonije prema obećanim zemljama, sad se iz Irske i Njemačke vraćaju u Osijek. Slaven i Dražan sa suprugama i djecom vratili su se u slavonsku metropolu. Manjak obitelji, druženja i na kraju krajeva lijepo vrijeme je puno utjecalo na to i stanje se, ja mislim i ja se nadam da se stanje popravlja i odlučili smo se vratiti. Slaven je u Irskoj bio 10 godina, onda je upoznao i suprugu, dobio dvije kćeri, ali prije 4 mjeseca vratio se u svoj Antunovac. Mi smo otvorili teretanu, to će nam biti ovako primarna djelatnost. Otvorili smo DOO, supruga, ona je tamo bila menadžer za ljudske resurse. Ona će i dalje pokušati se baviti svojim poslom, uglavnom ona će raditi online. Irkinja Genevieve zavoljela je Slavoniju. Ljudi su srdačni, sve im je blizu, a već pomalo uči i hrvatski jezik. I love it actually. It's very different. The food, the weather, but so far so good. We've got a lovely home here now and with a big garden which we didn't have at home. And the weather, it's great, so I enjoy it. Everyone's very friendly. The whole atmosphere there is great. Plus we're 10 minutes from the city.
Dražen je ukupno 7 godina bio u Irskoj i Njemačkoj. Vratio se prije 3 mjeseca. Najviše zbog djeteta. Dijete je došlo dok smo bili u Njemačkoj. I blizina obitelji, prijatelja, ipak je ovo naš dom. Nekako vani nismo ni ja ni supruga stekli osjećaj da bi bilo sigurno za dijete odrastati nekako pogotovo dok je malo, više u Njemačkoj nego u Irskoj. Ne samo da se vratio, nego je doveo i irsku tvrtku u Osijek. Tih 7 godina što smo bili vani, otvorila se mogućnost kroz znanje i iskustvo što sam ja stekao vani, da se otvori trenutno firma u Osijeku. Otvaram ja na moju inicijativu firma, irska jedna firma za koju sam radio u Njemačkoj, otvara inženjerski ured, znači bavimo se energetikom, projektiranje trafostanica visokonaponskih i trenutno se u Osijeku radi na uređenju prostora za 60-tak ljudi. Glavno će to biti inženjeri elektrotehnike, ali u bliskoj budućnosti ćemo zapošljavati građevinske inženjere, projekt menadžere, tako da generalno rekao bih dosta pozitivna priča. Iako službeni podaci kažu da se od 25.000 iseljenih u Irsku vratilo njih 12.000, Osjećani su podijeljeni. Neki povratnike primjećuju, neki ne. Primjećujemo. Evo, sestra mi je baš to pričala. Da se ljudi ipak vraćaju. Znate šta, mirnije je, međutim, prosto se čovjek navikne i uklopi u onoliko koliko ima. Ali da znamo da se može bolje živjeti i da se postoje regije u Hrvatskoj gdje se ljepše i bolje živi, to je točno. Sve se lijepo, ja sam bio privatni poduzetnik, čak su moja djeca privatni poduzetnik, sam naslijedio to i tako dalje. Mislim da ako je neko određenog profila, bilo da je majstor, poduzetnik i tako dalje, ima šansu otvoriti privatno i fino raditi. Osijek i Slavonija nisu samo vijesti o nevremenu, svinjskoj kugi i demografskoj katastrofi. Ima i lijepih priča. Iva Puljić, Ego, N1 Osijek. Nakon što je predsjednik Republike Zoran Milanović u priopćenju objavio kako je jučer na Hvaru održao radni sastanak o situaciji u BiH s predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, stižu mnogobrojne reakcije. U šturom priopćenju o sastanku zaključeno je kako Hrvatska podržava i pozdravlja sve dogovore legitimnih političkih predstavnika triju naroda u BiH koji osiguravaju njihovu ravnopravnost, stabilnost BiH i njezin evropski put. Dodik je inače sve izoliraniji i poziva se na još više sankcija prema njemu, pa su njegovi bliski suradnici zaključili da je sastanak s Milanovićem dokaz da ima još prijatelja osim Orbana i Putina i da i dalje ima bitnog utjecaja u regiji. Sastanak je komentirao i srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić, kod kojeg je Dodik doletio istim helikopterom s Hvara te promatrao vojnu vježbu srpske vojske, hvaleći nakon toga njezinu sposobnost da brani Srbe. Dodik i Vučić uz to su potvrdili kako će 4. kolovoza u Prijedoru u BiH zajedno obilježiti obljetnicu progona Srba iz Hrvatske, kako oni opisuju Oluju. I šef SDP-a Peđa Grbin osvrnuo se na taj hvarski sastanak. Samo hoću da se zahvalim i predsjedniku Republike Srpske koji je došao danas bio u posjeti hrvatskom predsjedniku Hvaru, Bračo. Ne razumijem se ja u ta ostrva, negdje je bio, ali sam srećan što je koristio srpski helikopter odavde. Je li dobro funkcionisao? Dobro. Tako da mi ćemo sad obiđemo nešto od oruđa i oružja ovde, a momci će da nastave da rade. Kad znamo kolike su tenzije u ovom trenutku, iako se sada čini da se one malo spuštaju, i da to ide u pravom smjeru, kakve tenzije postoje u Bosni i Hercegovini, onda mislim da se Hrvatska tu mora aktivno uključiti. I to ne samo zato što Hrvati predstavljaju konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini, već i zbog činjenice da je to naša najduža granica. I da ako se u Bosni i Hercegovini pojave određeni problemi koji bi izašli iz okvira onih koji su tamo, nažalost, uobičajeni, onda samo onaj koji se debelo zavarava može misliti da se to neće prevaliti na Republiku Hrvatsku. Da, ja imam ozbiljnih problema sa Dodikom. Mislim da je to čovjek koji je u svojem političkom radu i djelovanju, prije svega svojim izjavama i stavovima, napravio loše svima, a poglavito srpskom narodu u Bosni i Hercegovini.
ali isto tako on izabran predstavnik tog naroda. On je izabran. I drugog sugovornika, osim onih koji su izabrani, mi, nažalost, nemamo. Ja bih volio da je drugačije, ali nije. Iznimno teško stanje u Grčkoj kojom hara 80-ak požara, a najgore su i dalje oni na Rodosu, Krfu i Evi koji gutaju sve pred sobom. Dramatične scene iz Grčke gledamo već više od tjedan dana koliko traje borba tisuća vatrogasaca s podivljalim požarima koji ne posustaju baš kao ni vjetrovi, ali temperature koje su rekordne i ne spuštaju se ispod 40. Stanovnici mjesta na ovim otocima očajni su, gube sve, nebrojene kuće i objekti nisu mogli biti obranjeni, evakuacije su svakodnevne. Nothing was synchronized and organized. We did everything alone. So as you can see from here, this is how we stopped the fire. The fire came here, turned on very quickly, and my father with my cousin and first they were alone, hide in the hotel and wait for the fire. After this place turned on, my life now it's stopping. My restaurant and all everything it's take a fire. Also my mom's house and my house in the village. I don't know what happened. Požara je sve više i u Turskoj, gdje ih obuzdati pokušava više od 600 vatrogasaca. Bore se s požarima koji su se rasplamsali i u Portugalu. Najmanje 5 ljudi izgubilo život, među kojima i 3 maloljetnika u Italiji u olujnom nevremenu na sjeveru i u požarima na Siciliji, zbog čega bi vlada mogla proglasiti izvanredno stanje u najteže stradalim područjima. Olujno nevrijeme s tučom rekordne veličine te olujnim vjetrom poharalo je jučer Milano i okolicu. Oluja je ubila 2 osobe, vatrogasci vode veliku bitku kako bi ugasili požare na Siciliji gdje je 3 poginulih. Nekoliko tisuća osoba je evakuirano, zatvorena je jutros bila i zračna luka u Palermu koje se vatra približila. U mnogim dijelovima Italije temperature su tjednima iznimno visoke, na Siciliji je primjerice jučer izmjereno gotovo 48 stupnjeva. Jedna je osoba poginula, a nekoliko ih je ozlijeđeno u izbijanju požara na teretnom brodu koji je prevozio automobile na sjeveru Nizozemske, a zbog čega je nekoliko članova posade moralo iskočiti, priopćila je Nizozemska obalna straža. Oko 3000 automobila, koliko ih je bilo na brodu, trebalo je biti prevezeno do Njemačke i Egipta. Sumnja se da je uzrok požara bio u jednom od električnih automobila koji su na brodu. Vatra još gori, požar nije ugašen. Indija se još od prošlog tjedna bori s poplavama koje su donijele obilne kiše te dovele do izlijevanja nekoliko velikih rijeka. Na području New Delhija, nakon što se proteklog vikenda izlila jedna rijeka koja teče kroz grad, to je se dogodilo s još jednom. Ljudi su morali pobjeći na uzvisine, potopljeni su mnogi objekti uz kuće i škole i vrtići. Uništeni su i brojni usjevi, promet je u kolapsu, tisuće automobila je pod vodom. Porota londonskog suda proglasila je američkog glumca Kevina Spacey-a nevinim po optužbama za seksualne prijestupe protiv četvorice muškaraca. 64-godišnji Oskarovac oslobođen je 9 optužbi, uključujući seksualni napad, navođenje osobe na seksualnu aktivnost bez pristanka i navođenje osobe na penetrativnu seksualnu aktivnost. Spacey je počeo plakati na optuženičkoj klupi nakon što je porota donijela oslobađajuću presudu. Tijekom četvrotjednog suđenja na Krunskom sudu u Southworku, tužitelji su porotnicima rekli da je glumac agresivno pipkao trojicu muškaraca u incidentima između 2003. i 2004. u Velikoj Britaniji, dok je radio u londonskom kazalištu Old Vic. Četvrti je muškarac tvrdio da ga je Spacey prisilio na oralni seks. I imagine that many of you can understand that there's a lot for me to process after what has just happened today. But I would like to say that I'm enormously grateful to the jury for having taken the time to examine all of the evidence and all of the facts carefully before they reached their decision. And I am humbled by the outcome today. I also want to thank the staff inside this courthouse
the security and all those who took care of us every single day. My legal team, Evan Lowenstein and Lucy, for being here every day. And that's all I have to say for the moment. Thank you very much. Veliki broj kitova nasukao se na zapadu Australije, gdje se vodi velika borba kako bi barem neki od njih preživjeli. Spasioci privezima za vodu pokušavaju kitove dovesti do otvorenog mora. Vlasti su priopćile da je 51 životinja uginula tijekom noći, a spašavanje više od 40 još traje. Radi se o kitovima pilotima koji su poznati po svojim jakim društvenim vezama, pa kada jedan kit upadne u poteškoće i nasuka se, ostali ga obično slijede. Australija i susjedni Novi Zeland žarišta su masovnog nasukavanja kitova, no razlog zašto dođu tako blizu plaža i ostaju zarobljeni na njima ostaje misterij. Vrijeme je za vrijeme. Od sutra slijedi nekoliko suhih i sunčanijih dana. Vraća nam se ljeto. Detalje ima meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Nakon svih onih silnih razornih oluja, ipak kako sada stvari stoje, smo dočekali ipak malo stabilnije razdoblje, odnosno slijedi jedno malo stabilnije razdoblje, počevši od sutra. Slijedi nam jedan niz kraći, ipak sunčanijih dana, vratit će nam se i ljeto u naše krajeve. Tijekom nadolazeće noći posvuda će tako biti suho, zahvaljujući jačanju grebena anticiklone sa zapada, a sutrašnji dan, odnosno četvrtak, će isto početi uglavnom sunčano. Od ranih jutarnjih sati na kontinentu lokalno može biti pojave magle, stoga vozače pozivam na oprez, no sunca će ipak u većini predjela biti uistinu na pretek, eventualno onda tijekom dana na sjevernom Jadranu, u unutrašnjosti može lokalno biti umjerene naoblake. Što se vjetra tiče, bit će uglavnom slab, samo na istoku umjeren sjeverozapadnjak, dakle isti smjer vjetra kao što je bio i danas. Što se obale Jadrana tiče, i dalje umjerena do jaka bura, ali poslije podne će slabjeti, ipak postupno i okretati onda na sjeverozapadnjak, na sjeveru i jugo. Što se temperatura tiče, tijekom nadolazeće noći primijetimo ipak nešto niže temperaturne vrijednosti uslijed razvedravanja, čak 10 stupnjeva u gorskim predjelima pa do 14. Što se obale Jadrana tiče, od 17 do 22. Sutrašnje vrijednosti će na kontinentu biti od 20 do 25, na moru od 25-26 na sjevernom dijelu, pa do 30 stupnjeva na području Dalmacije, dakle otprilike sličan broj stupnjeva kao i danas. Pred nama je dakle nekoliko malo povoljnijih dana na kontinentu, uglavnom suhih, sunčanih, prema kraju tjedna ponovno će sve češće biti i vruće. U danima vikenda ponovno se situacija destabilizira, ovo vrijedi osobito za nedjelju, kad bi ponovno, osobito u središnjim zapadnim predjelima, unutrašnjosti moglo biti pljuskova praćenje grmljavinom. Što se obale Jadrana tiče, dosta slična situacija. I ovdje je pred nama nekoliko sunčanijih dana, a onda i ovdje, osobito na sjevernom dijelu Jadrana, u danima vikenda ponovno može biti pojave lokalnih nestabilnosti. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije pronađite na našem portalu n1info.hr, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Ostanite uz naš program. Vidimo se ponovno sutra u 18. Doviđenja.